Mliječni zubi najčešće počinju da rastu od 6. do 8. mjeseca života djeteta. Međutim, postoje individualna odstupanja, pa je moguće da zubi niknu i ranije ili mnogo kasnije, čak i za prve godine života. Najprije krenu da niču sjekutići, centralni, odnosno jedinice takozvane, kod nekoga donje, kod nekoga gornje. Zatim niču dvojke takozvane, pa četvorke, trojke, na kraju petice. Sa nekih navršenih 3 godine života dijete bi trebalo da ima sve mliječne zube u svojoj usnoj dupli. Do 3. godine djeca bi trebalo da imaju 20 mliječnih zuba, 10 u gornjoj i 10 u donjoj vilici. Oni su manji i nježniji od stalnih zuba, a njihova uloga je samo privremena jer predstavljaju svojevrsne čuvare prostora za zube koji će ih zamijeniti i ostati trajno. Prvi stalni zub, takozvana šestica, nikne sa nekih 6 godina. Taman u tom periodu, možda nešto malo prije, počinju da ispadaju prvi mliječni zubići istim redoslijedom kojim su i nicali. Tako da negdje od te 6. godine kada nikne prvi stalni zub pa do 12. godine se desi potpuna smjena. Znači ispadnu svi mliječni, a dijete ima otprilike ne sva 32 stalna zuba, ali većinu stalnih zuba. Mliječni zubi su važni da bi dijete moglo normalno da se hrani i da pređe sa tečne na polučvrstu i na kraju na čvrstu ishranu. Vrlo su bitni i da bi dijete pravilno izgovaralo riječi. Ali bez obzira na to što se u ustima zadržavaju samo nekoliko godina, mliječne zube je potrebno dobro održavati i voditi računa o njihovom zdravlju i higijeni. Higijena usne duplje kreće i prije nicanja prvog mliječnog zuba. Znači, majka bi trebala svom novorođenčetu već u prvim danima da počne da čisti jezik, znači gornju površinu jezika, zato što se hrana, odnosno mlijeko koje beba jede, zadržava na gornjoj površini jezika i tu je moguće razvijanje, odnosno akumulacija bakterija i zadržavanje, znači, same te hrane. Održavanje higijene može da se vrši jednostavno mekanom gazom, natopljenom u mlaku vodu sa sodom bikarbonom, ili komercijalnim sredstvima koja se prodaju po apotekama, znači u vidu nekog komadića plastike, odnosno gume koja se stavlja na prst i tako na taj način se čisti usna duplja, jezik i unutrašnja strana obraza. Nakon toga, kada djetetu nikne prvi mliječni zub, treba započeti sa pranjem zuba. To naravno čini roditelji, zato što djeca nisu čak ni do 8. a bogami ni do 12. godine sposobni da sami pravilno peru zubiće. Četkice koje se biraju, biraju se u skladu sa godinama zbog veličine glave četkice kojom se u stvari čiste zubići. I to, mislim, vrlo jednostavno je odabrati, zato što na svakoj četkici je numerisano za koji je uzrast. Pasta koja se koristi za čišćenje zuba i nije toliko bitna, tako da kažem, ona je više pomoćno sredstvo. Bitnije je naučiti roditelje pravilnoj tehnici pranja zuba, kako bi oni tu tehniku kasnije prenijeli na djecu. Večernje pranje zuba je obavezno, nakon čega ističu stomatolozi, nema obroka pa ni sokova, već dijete ide na spavanje. Prva posjeta stomatologu poželjna je već kada dijete ima 2 ili 3 godine, posebno ukoliko je došlo do pojave karijesa. Mliječni zubi se popravljaju i liječe, a ukoliko se desi situacija da se karijes jednostavno previše razvije i da je taj zub destruisan do te mjere da se ne može popravljati, onda se mliječni zubi vadi. Ukoliko dođe do vađenja mliječnih zuba, preporučljivo je izrađivati takozvane čuvare prostora. To su jedne naprave, tako da kažem, koji drže ove preostale mliječne zube u tom položaju u kojem oni jesu, a mjesto sa kojeg je izvađen taj mliječni zub stoji prazno, znači bez migriranja ovih mliječnih zuba, i sprečava razvoj neke ortodontske anomalije u stalnoj dentici. Malu djecu treba što češće voditi stomatologu kako bi prebrodili strah i u odraslom dobu više brinuli o svojim zubima. Treba mu se javiti i ukoliko postoji problem sa ispadanjem mliječnih zuba.
U većini slučajeva dijete može samo izvaditi zub, ali ponekad može doći do problema ako mliječni zub ne može ispasti ili stalni krene rasti na pogrešnom mjestu. U takvim situacijama je neophodno potražiti pomoć stomatologa kako bi se zubi izvadili, a problemi spriječili na vrijeme.